Nakon što su se udruge javile na natječaj grada Lepoglave početkom godine, a koji se temelji na financiranje njihovog rada, gradonačelnik Marijan Škvarić potpisuje ugovore s predstavnicima udruga. Početkom godine grad Lepoglava objavio je natječaj za udruge civilnog društva koje doprinose životu, ali i razvoju u tom gradu. Na natječaj su se mogli javiti udruge koje provode programe na području Lepoglave, kako one koje imaju sjedište u tom gradu, kao i one čije sjedište negdje drugdje, no provode programe u Lepoglavi. Odlučeno je tako da će potporu od 345.000 iz gradskog proračuna dobiti 28 udruga s kojima je gradonačelnik Škvarić potpisao ugovore. Kada govorimo o gradu Lepoglavi, onda je grad Lepoglava grad projekata. I mi kada smo raspisali natječaj za projekte koje nam moraju i temeljem zakona o udrugama kandidirati udruge, onda smo naveli kriterij da ne samo da to budu udruge s područja grada Lepoglave, nego sve ostale udruge koje provode projekte na području grada Lepoglave ili imaju članove s područja grada Lepoglave. Te udruge koje nisu iz Lepoglave imaju sve te kriterije zadovoljene, ono što posebno je moje radost i zadovoljstvo da su to veoma kvalitetni projekti koji će itekako doprinijeti razvoju grada Lepoglave, doprinijeti do stvaranju novih vrijednosti, a to je ono što kao gradonačelnik grada Lepoglava sam ponosan da je to primjer dobre prakse kako bi trebali i drugi i da vodimo računa da temelj svakog razvoja, svakoga grada su samo ljudi. A onda i oni su naše bogatstvo. I kada uložimo te ljude koji vode te udruge i provode te sadržaje i to pre svega na dobrovoljnoj bazi, rijetko ko ima bilo kakve naknade, onda je i moje zadovoljstvo to veće, a i moja odluka da takvim udrugama i takvim ljudima pomognem. Udruge koje su se javile na natječaj razvrstane su po svojim aktivnostima kao i dobi onih koje okupljaju i prema kojima su programi usmjereni, od mladih do onih u starijoj životnoj dobi. Prije svega ova sredstva koje smo dodijelili, a imamo 28 udruga, odnosno projekata koje su dobili evo, danas na potpisivanju ugovora, oni ih moraju realizirati i moraju gradu Lepoglavu dati prije svega pojašnjenje i obvezu da je to riješeno. Oni to rade, ja sam tu zadovoljan jer to su dosta lijepi projekti, a i veliki, kompleksni po svojem sadržaju i realizaciji. A to znači da su se naučili kako se treba raditi projekti, a tu nam je također, ono što sam rekao, i grad Lepoglava puno pomogao. Ja sam zaista ponosan na naše udruge grada Lepoglave. Prije svega zahvalan sam tim ljudima koji, uvijek napominjem, svoje vrijeme ulažu u to. A mislim da su oni najbolji ambasadori našega grada, jer ti programi i projekti su prepoznati kako na području grada, tako na cijelom području županije Hrvatske, a i inozemstva. Potporu iz gradskog proračuna već puno desetljeće dobiva tamburaški orkestar Biseri. Sredstva nam znači zaista puno. Grad je prvi koji je prepoznao potrebu osnivanja jedne takve udruge na području grada Lepoglave. Udruga koja se uključuje u gotovo sve manifestacije na području grada i šire. Sredstva nam znače za našega dirigenta i voditelja, za naša putovanja koja nisu bila samo u bližoj okolici, nego smo putovali i diljem Lijepe naše i izvan granica Lijepe naše. Pa potrošit ćemo ih na nabavu instrumenata koji su već dijelom zastarjeli. Udruge uspijevaju dobiti i sredstva iz EU fondova i drugih razina, čulo se u Lepoglavi. No problem s kojim je suočen velik dio udruga, nedostatak je prostora. Ja kao gradonačelnik u svakom slučaju moram voditi računa o tom dijelu. Imamo određene već ciljeve koje smo se postavili, a to je da izgradnjom centra Pavlina, centra za posjetitelje, koje ove godine dobivam građevinsku dozvolu i onda ćemo se kandidirati za fondove Europske unije, odnosno resornih ministarstava. Ako taj projekt, a ja uvijek sam optimista da ćemo ga dobiti, onda ćemo i smisliti svoj ono kulturno bogatstvo na pod jednim krovom, primislit ćemo čak i gradsku upravu. Iako je Lepoglava izgubila polovicu izvornih proračunskih sredstava, rad udruga pomagat će i dalje, a sve u cilju obogaćivanja života u gradu Čipke i Pavlina.